voliš raditi ovdje kad dođeš u predškolu? Boja. Što još? Da čitam da, i da dam djecu da se igra. Ovo sad tu što se sad radi na ovome kao mala škola, zahvaljujući UNICEF-u i gradu, ovo je fenomenalno. Ima puno, puno pomaka. Voli brbljat, voli pjevat, promijela mi se. Reci mi, što si sve naučio? Mora crtat. Slagat. Volim crtati, volim bojati i volim da pjevam. Jesi našla neke prijatelje ovdje? Da. S kime se voliš igrati? Sa Slavinom. Što bi voljela biti? Česasica. Ocac. Ocac. Ocac.